Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Velikih i malih. Poznata poslovica kaže da bez muke nema nauke, a u to su se jako dobro uvjerili maturanti srednje škole Ban Josip Jelačić. Oni su se susreli licem u lice sa državnom maturom, a vi pogledajte kako su se proveli. Za mnoge mlade ljude ovo ljeto je pravi stres test. A razlog tome je naravno državna matura. No koliko god bilo teško, a pitanja ponekad komplicirana i nejasna, državna matura je obavezna za sve gimnazijalce, a učenici strukovnih i umjetničkih škola mogu je polagati ako žele. Jedan od prvih ispita bio je iz politike i gospodarstva, a učenici Zaprešićke srednje škole od ranog jutra dolazili su većinom opušteni i nasmijani. Opušteno, bez stresa, idemo ovako više turistički na ovo. Zaki turistički? Pa nije mi toliko važno za nijedan faks, a i želim prvenstveno vidjeti kako je matura, da za druge važne predmete onako s lakoćom prođem onda. No Ana je na ovaj ispit mogla doći turistički jer ju ne uvjetuje za upis na fakultet. Ovo je izborni ispit, tako da učenik može položiti državnu maturu i bez da položi politiku i gospodarstvo, ali ne može upisati željeni fakultet ako je taj ispit uvjet za taj studij. Elena je bila među rijetkima koja je tresla groznica državne mature. Iako ni njoj ovaj ispit nije bio od važnosti za upis na fakultet, trema je bila prisutna. Pa, trema me. I to velika je prvi test, tako da dosta je treme, ali nadam se da neće biti teško. Ti bitan ovaj ispit možda za upis na neki fakultet ili? Pa, na kraju sam shvatila da i nije tako prevažan. Samo je važan za ekonomiju, odnosno za jedan faks, tako da nije baš previše bitan. Dečki su maturi pristupili potpuno ležerno. Dobro, nemam nikakvu tremu, ništa, chill. A ležerno su pristupili i pripremama za ovaj veliki test znanja, sposobnosti i vještina. Mogućnosti priprema su široke, no naši sugovornici bili su sami svoji majstori. Ništa, s knjigom učit će i to je to. I sreća i to je to. Da, to je to. Pa malo sam pročitao po knjizi i riješio par prijašnjih ispita i to je to. I što očekuješ evo od mature, kako misliš da ćeš ju proći, kakvi su ti izgledi? Pa očekujem da ću proći sad, kako ne znam, vidit ćemo. Ponavljala sam iz knjige i pregledala sve mature. Dobili smo DNCVA popis literature, tako da bez problema. Koordinatorica državne mature vjeruje da su svi učenici uložili trud prilikom učenja za državnu maturu, jer im ovaj test nosi budućnost, bilo kao nastavak školovanja ili zapošljavanje. Pripremali su se na razne načine, samostalno u grupama, organizirane pripreme, na razne načine, ali u svakom slučaju vjerujem da su se pripremali jer im je to važno. A svi oni koji se konstantno pripremaju i ulažu u svoje znanje, kad tad budu nagrađeni. I to nije poslovica, već realnost, jer su svi ovi mladi ljudi također učenici srednje škole Ban Josip Jelačić. Oni su primili diplome za iznimne uspjehe na natjecanjima. Tin Župančić ima tek 16 godina, a uručeno mu je čak 6 diploma. Volim razvijati logiku i na taj način zapravo učim matematiku i informatiku. Ne volim predmete gdje moramo samo učiti, zato mi određeni predmeti ne idu, pa ne oduzmem puno vremena. Da te pitam, evo, iako si tek drugi razred, znaš li možda već koji je tvoj put nakon gimnazije? Razmišljam o feru, to je glavna smjernica. Možete doći drugi fakultet i kasnije, ali sad je primarno fer. Diplome su im uručili gradonačelnik Turk i ravnatelj srednje škole Alen Labus, a Turk je još jednom zaključio da su ovi mladi ljudi na ponos grada. Svake godine već tradicionalno, upravo na ovaj način, zahvaljujeme se našim mladim danas srednjoškolcima koji postižu odlične rezultate, to je zalog za njihovu budućnost, a i još jedan dokaz da je Zaprešić zaista grad mladih i obrazovanih ljudi i ove današnje diplome to iznova dokazuju. Tin i ostatak nagrađenih srednjoškolaca nisu samo ponos, već nam svima mogu poslužiti kao primjer. Sve se može kad se hoće. Još jedna generacija mališana napustila je vrtić Maslačak, no prije nego počnu školske obaveze, svojim roditeljima, odgajateljicama i svim djelatnicima vrtića pripremili su nezaboravnu završnu predstavu. Odgajateljice, mame, tate, djedovi i bake, svi su oni uživali na završnoj predstavi vrtića Maslačak. Tradicionalna je to priredba na kojoj se mališani opraštaju od svojih vrtića i odlaze u školu. Oni i njihove odgajateljice mjesecima su naporno vježbali, da bi na kraju, kao prave male zvijezde,
skretali na pozornicu i zasjali u punom sjaju. Iskreni kao i uvijek, ispričali su nam svoje očekivanja od škole. Očekujem da mi da samo zadaću i da pišem i da sjedim u kutu. Zašto ćeš sjediti u kutu? Zato sam bila dobra, eto. Osjećam, ja se malo osjećam loše jer se malo sramim tamo ići u školu jer to će mi biti prvi put u školi. Vrtić je za većinu njih već očito stvar prošlosti i mališani su spremni na školske izazove. Reci mi, hoće ti nedostajat vrtić? Ne. Zakaj ne? Zato što on tamo može biti zauvijek, mogu ga ići posjediti kad želim. Da, hoće. Šta najviše? Prijatelji. Ali će ti nedostajat tvoj vrtić? Ne. Zakaj? Da, sad na vrtiću. A prijatelji, tete? To da, ali vrtić, kraj. Nešto više emotivnije bile su odgajateljice, za koje je svaki rastanak s djecom tužan. Posljednjih 5 godina brinulo su se da ovi mladi ljudi usvoje znanja i vještine, a dijelile su s njima suze, smijeh i mnoge nezaboravne trenutke. Kao i uvijek, nakon 5 godina druženja sa djecom, teško je. Ali opet svaki put, svake generacije zapravo se veselimo da napreduju, da su naučili svašta i da krenu u školu. To je normalno. A da su emocije jake, sigurno da jesu. Ravnateljica dječjeg vrtića Maslačak ispratila je 40. generaciju vrtićanaca. Svaka generacija u sebi nosi dio emocija, sjećanja i zajedničkog odrastanja. Kaže i dodaje kako je svake godine vrlo emotivno. Ove godine Maslačak je napustilo 156 mališana. Na kraj svega uvijek svake godine želim djeci i roditeljima uzajamnog razumijevanja, punog ljubavi i strpljenja u radu, jer školovanje nije jednostavno, traži prije svega radne navike. Današnje djeca jako brzo uče i stječu, ali navike, pravila ponašanja, sve ono što čini život kvalitetnijim, to treba usaditi, taj proces traje dugo. Đačko doba svima ostaje lijepo sjećanje, a pred ovim je mališanima tek jedna velika avantura i početak. No ni muka ni nauka ne mogu proći bez malo zabave. Kao što moraju proći državnu maturu, moraju proći i norijadu. No ona Zaprešićka prošla je bez ijednog ekscesa. I povorka je krenula sa mjesta gdje su posljednjih godina ulagali ili nešto manje ulagali u svoje znanje. No bez obzira na prosjek ocjena, njih točno 220 završilo je 4-godišnji ili 3-godišnji smjer srednje škole Banjos i Pjelačić. Ravnatelj Alan Labus ovu generaciju opisuje kao uspješnu i vrijednu. Poručuju da na jedan pristojni primjeren način proslave ovaj današnji dan i da u tome uživaju. Jer nakon ovog počinju problemi, to su realni životni problemi. No iako od sada za njih počinju realni životni problemi, na zadnji dan škole nitko nije mario za to. Ipak pred većinom njih su upisi na fakultete, pa učenju još uvijek nije kraj. Srednju školu ću pamjeti po tome kaj sam morala učiti non stop i kaj sam ju, hvala Bogu, završila s 4-5. I kaj sad planiraš, fakultet, nešto, koji su planovi za dalje? Pa naravno da, na fakultet, sad ćemo vidjeti, to će biti novinarstvo, to bi voljela ekonomija, turizam, vidjet ćemo. Srednja škola mnogima ostaje kao jedno od ljepših sjećanja u životu. Po svojoj razrednici definitivno, koja nas ispašavala i izvukla iz svega. Definitivno iz svega i sam po njoj. A prijatelji? Prijatelji, ja prijatelji, družit ćemo se još, tako da sve će biti u redu. Znači njih moramo, sjećat ću se i kasnije njih. Tko je bila razrednica, hoćeš ju pozdraviti? Maja Mumeluš i pozdravljam, znači Maju Mumeluš i najbolja je razka. Ajmo svi tu, brzo! Ajmo! No ipak, prijatelji su prijatelji. Po ekipi ovaj iz razreda, dobro smo slagali roštiljima,
Cuganju! To je to, ništa posebno. Kaj ćeš dalje, ideš na fakultet ili? Idemo, pa vidjet ćemo, ako išta uspijemo pisati, idemo dalje, ako ne, ništa. Dodajmo za kraj da su zaprešički maturanti itekako slavili, no za razliku od zagrebačkih kolega, njihova je enorijada prošla mirno i bez velikih ekscesa. Svim maturantima želimo uspješan nastavak školovanja. I u ovim preporukama knjižnice svaki vrtićanac, osnovnoškolac i srednjoškolac pronaći će nešto za sebe. Našim najmlađim čitateljima nudimo enciklopediju Moj svijet. Ove zabavne, edukativne knjige odgovorit će na brojna pitanja o životinjama, biljkama, ljudskom tijelu, svemiru, prirodnim čudima i svemu onome što nas okružuje. Enciklopedije su organizirane prema jedinstvenom sistemu pitanja i odgovora koji će zadovoljiti veliku dječju znatiželju o našoj planeti. Zanimljive činjenice prate odlične ilustracije, fotografije, kvizovi, uz omiljene Disneyjeve junake i sve to čini čitanje još zabavnijim. Za one malo starije preporučujemo jednu enciklopediju To ne može biti istina grupe autora. To ne može biti istina otvara vrata malih tajni svijeta koje nas okružuje, skrivenih činjenica na koje se na prvi pogled čine nevjerovatne, ali su potpuno istinite. Puna najnovijih i potvrđenih činjenica i statističkih podataka koji dokazuju da je istina ponekad čudnija nego mašta. Ova knjiga je sjajan vodič za sve radoznale istraživače koji žele saznati više o svijetu u kojem živimo i čim smo i sami dio. Knjiga istražuje materijalni svijet koji nas okružuje od najmanjih mikročipova do masivnih rotirajućih planeta poput Jupitera. Stotine zadivljujućih ilustracija pomažu da se vizualizira i time lakše razumije svako uspoređenje. Učenje postaje lako i zabavno uz sjajne ilustracije i grafike koje prate i na neposredan način objašnjavaju nevjerojatne činjenice. Naprimjer, zvuči nevjerojatno da brzina svjetlosti tolika da samo u jednoj sekundi može da proputuje oko Zemlje 7,5 puta ili da je srce plavog kita veliko koliko i automobil. Stara knjiga iz biblioteke Vjeverice mađarske autorice Klare Feher, Imat ću svoj otok Indijanče vrt. Ovo su dvije prekrasne priče o jednom junaku, Žoliju Kovaču, koji mora izdržati punih 10 dana da bude dobar, tako da bi dobio ono što si jako, jako želi, a želi u svom malom stanu da mu tata napravi otok, pa da li će on uspjeti izdržati biti dobar i da li će dobiti svoj otok, evo saznat ćete kad pročitate ovu jednu interesantnu, zanimljivu priču koja je bila jako popularna 80. godina. Nikica i Nikica ponovo jaše. Knjiga je dvojice autora, Renea Gošinija i Jean-Jacques Sempea. Ova knjiga dobila je svoju ekranizaciju, a to je Mali Nikolas. Tako, nakon što pročitate ove zanimljive kratke priče koje su pune humora, zanimljivih dogodovština iz jednog dječačkog svijeta, priče su kratke, tako da je zgodno da se svaki dan može pročitati jedna priča, i nakon što pročitate Nikicu i Nikica ponovo jaše, možete pogledati kako to izgleda na filmu. A prije nego što zamijene vrtić za školu, vrtićanci iz Maslačka s nama su podijelili nekoliko pametnih riječi. Reci mi, zašto je ljudima tijekom ljeta ovako jako vruće? Zato što je ljeto. A reci mi, gdje se to sunce skrivalo do sad sve ovo vrijeme? U oblacima. Zakaj voli biti tamo gore? Zato što on se ne može spustiti samo po moru, se mogu ispod mora spustiti. O, sunce? Da. Kako se to spusti ispod mora? Lijepo. Kako, daj nam reci malo. Sunce odlazi dole, a more se poveća gore.
to je u ljeti, kako se zove, je jako sunce i nema zime i vjetra, pa nas grije on i onda nam, kako se zove, onda nam daje ručine sunca i tak. Zato je jako sunce. A kako to da je sad baš jako, a tijekom zime nije? Pa baš i ne znam. Ja mislim zato što sunce u to godišnje doba jako sije. Reci, kako si možemo pomoći od ovih silnih vrućina? Pa ako pijemo puno tekućine, ako se hladimo, ako trčimo. Pa je li ti vruće? Da. I kako se ti pomažeš kod ovih vrućina? Teta nas uvijek namaže sa kremom za sunčanje. Da malo više popijemo hladne vode. Da se kupamo u bazenu hladnom. I tako. Mačići me vruće jer sunce jako sije. I sunce zagrijava zemlju pa je jako vruće. A šta je sa ljudima? Ti si mačić, šta je sa ljudima? Pa ljudima je malo bolje jer oni nose barem majice i s kratkim rukovima, a mačići imaju krzno pa im je više vruće nego ljudima. Pikaju nas sad jedne životinje prek ljeta. Kako se one zovu? Komarci. I zakaj oni nas pikaju? Zato su gladni. Patrik, zakaj nam je tako jako vruće prek ljeta? Zato i uvijek kad je veliko i sunce i kad nam je vruće, moramo imati kratke rukave. A reci mi, gdje se to sunce skrivalo do sada? Ispod oblaka. Šta radi tamo gore ispod oblaka? Sunce tamo čeka dok ne završi kiša i onda dođe, a kad završi noć onda se pojavi sunce. Kako si ti pomogneš? Trčiš? Ne, igram nogomet. Igraš nogomet i onda ti je malo manje vruće. Samo igram. Kaj se jede preko ljeta kad ti je vruće? Sladoled. I kako nam sladoled pomogne? Dakle, on hladan i još je prelje sve su okus i tak. I kako se mi možemo pomoći od ovih vrućina? Pa da se kupamo i da se namažemo kremom za sunčanje. A kako vi djeca preživljavate ljeto i vrućine? Pa mi si obučimo tak nešto kratke hlače, kratke rukave ili nešto tak. I stavite šeširić na glavu. A bože moj! Zašto baš idu na nas i pikaju nam krv? Pa zato nisu ljudi piju sok i vodu. Gdje se to jako sunce skrivalo sad ovo cijelo vrijeme i sad jednom dođe i mi tu jadni umiremo od sunca? Skriva se zato što ne želi da se malo vidi, jer sunce želi malo da bude iza oblaka, jer voli biti da bude ljudi i u hladu. I kak da si pomognemo sad tijekom ljeta da nam ne bude ovako jako vruće? Otići na more. I kaj još možemo napraviti? Doma se hladiti. Uzmem si duge, a uzmem si kratke rukave ili uzmem si rukave bez, ili si uzmem majicu bez rukava. A zašto oni baš piju krv? Zakaj ne piju sok? Zato bi onda umrli u soka. A reci mi, kako se možemo spasiti od njih? Da ih ubijemo. Šta ljudi vole jesti sad tijekom ljeta da si malo pomognu kod tih vrućina? Sladoled i vodu. Kakav je to tebi osjećaj kad te glupi komarac pikne? Mene je to malo škakle i onda me počne svrbiti oko. I zakaj nas pikaju komarci tijekom ljeta? Zato što je njima krv fina. Zašto to misliš? Zašto im je krv fina?
zato što oni nemaju ništa za jest. Zakaj nas pikaju komarci tijekom ljeta? Zato je sunce, a komarci mrziju sunce. Zakaj komarci mrziju sunce? Jer uvijek kad je sunce, oni dođaju i onda nas ide upikat. A zakaj nas pikaju? Zakaj baš krv piju, a ne piju nekaj drugo? Zato je komarci voju pit krv, a ostalo ne. Poštovani veliki i mali gledatelji, hvala vam što ste i ovaj put bili s nama i ispričavamo se na svim smetnjama koje je na ovom snimanju prouzročio vjetar. Budite i dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenja!